Dobrodošli na podcast u kojem zajedno istražujemo dubine ljudske psihe i visine ljudskih potencijala. Ja sam Sara Peranić i vjerujem da se dobre stvari ne događaju odabranim ljudima, nego ljudima koji ih odabiru. Ovom podcast epizodom želim te podržati u tvojim dobrim odabirima. Pozdrav svima i dobrodošli u epizodu u kojoj pričamo o inspiraciji. Ovu temu iako zvuči light, zapravo smatram jednom od vrlo važnih kada je u pitanju poduzetništvo, zato što je inspiracija e, preduvjet redovitog, odnosno konzistentnog i dosljednog kreiranja sadržaja, a znamo da su dosljedno i konzistentno kreiranje sadržaja zapravo preduvjeti uspjeha. E sad kada pričamo o inspiraciji imamo nekoliko predivjeta koje je potrebno zadovoljiti da bi ona bila redovita prvo što je važno je da smo zaista stručni u onome što radimo zašto to kažem zato što ukoliko ti još uvijek informacije koje prenosiš nisi integrirao ili integrirala u svoj život nisi to sažvakala nisi um, onako ajmo reći spekla to znanje i tu teoriju već primjerice pročitala si negdje naučila od nekoga pa sad ti to prepričavaš nećete dovoljno stvari podsjećati na tu materiju o kojoj govoriš ako neko dulje vrijeme pratiš moj rad na instagramu onda možeš primijetiti da ja od prazne kartonske kutije boce vina pripreme doručka ili nečeg tako banalnog kreiram razno razne objave. Zašto? Zato što živim ovo što radim i ne moram se previše truditi u smislu previše koncentrirati na sam sadržaj kojeg prenosim da bih mogla kreirati nekakav sadržaj. Dakle, prvi predovjet je stručnost. Drugi predovjet je rasterećenost. Vrlo često kažem svojim klijenticama da ideje, odnosno dobre ideje, dolaze svima. Ono ono što je problem, odnosno što čini razliku između onih koji te ideje primijete i iskoriste i onih koji to ne uspiju, nije u tome da li njima ideje dolaze ili ne, već i u tome da li imaju kapaciteta, prostora i vremena da uopće opaze nekakvu takvu ideju i da ju onda mogu i realizirati. Ukoliko je tvoja glava preopterećena sa sto jednom odlukom koju moraš na dnevnom nivou donijeti, sa razno raznim brigama, ukoliko primjerice ne znaš adekvatno planirati pa sve radiš paralelno multitaskaš, odnosno barem pokušavaš multitaskati, imaš sto projekata paralelno otvorenih, ne znaš kako um, posložiti balans privatnog i poslovnog života, ne odmaraš dovoljno, ne spavaš dovoljno i sl. Ne čudi da ti inspiracija ne funkcionira tebi ideje sigurno dolaze, zapravo inspiracija jest svuda oko nas, ali jednostavno u ovom trenutku nemaš kapaciteta da to primijetiš i da onda provedeš to u dijelo. Ok, dakle imali smo prvi preduvjet stručnost, drugi preduvjet rasterećenost i treći posljedni preduvjet kojeg ćemo danas obraditi prije nego odemo na konkretne primjere jest fokus. Kada kažem fokus, Onda mislim na to da je vrlo važno da znamo definirati tko je naš idealni klijent, koja je naša glavna usluga i kada je to u našoj glavi jasno definirano onda sve što nas okružuje a što je zapravo potencijal inspiracije će nas asocirati na to dakle na našeg klijenta na ono što govorimo na ono što prodajemo odnosno na našu glavnu ponudu ukoliko ja u svojoj glavi imam pet različitih klijenata i pet različitih ponuda naravno da mi je vrlo teško uh, da me bilo što inspirira zato što u jednom trenutku me nešto inspirira na osobu a u drugom trenutku na osobu C i jednostavno nastane pomutnja iz koje ta inspiracija ne teče niti redovito niti lagano. Ovdje se neću puno zadržavati na tome zato što je a, današnja tema nešto sasvim drugo, ali mi je samo važno spomenuti već kada pričamo o toj jednoj glavnoj ponudi. A, primjećujem da to dosta često ljude zbunjuje što to znači jedna ponuda i onda se plaše da a, to znači da se moraju opredijeliti samo za jedan dio sebe i nužno sve druge svoje interese, dijelove sebe, svoje nekakve vještine i tako dalje zanemariti. Tako da ću definitivno snimiti jednu posebnu podcast epizodu baš na tu temu, ali samo ovako ukratko kada to kažem onda ne mislim na to da moraš imati samo jedan proizvod ili jedan program odnosno jednu uslugu, već da zapravo znaš vrlo jasno koji problem rješavaš i kome se obraćaš i na temelju toga definiraš paletu svojih usluga. I to na način da te usluge budu smisleno povezane a ne da, kako se ja volim šaliti sa svojim klijenticama, da zvučiš kao ono kada prolazi kamion i govori skupljamo staro željezo, stare televizore, stare bojlere i onda odjednom onako doslovno kao da prodaješ i paprike i online programe. Dakle, ajde da vidimo zaista kroz jednu rečenicu što je to čime se ti baviš. A sada vam, nakon ovog malog podužeg uvoda, želim sve ovo o čemu sam sad pričala pokazati na primjeru. Naime, nedavno sam svoje mastermind klijentice vodila u Istru na četverodnevnu radionicu, a u sklopu toga smo jedno popodne imale vođenu degustaciju u jednoj vinariji. E sad, budući da je koncept te radionice uh, bio osmišljen na način da zapravo svaki dio uh, tog četverodnevnog druženja i onaj dio u kojem smo radili i onaj dio u kojem smo uživali, odmarali i tako dalje, ima neku poantu, pouku i priliku za integraciju svega onoga što učimo onda su klijentice imale zapravo za zadatak da tijekom te vođene degustacije u vinariji um, osmisle nešto bilo da će to biti reels, podcast, newsletter objava, ni storija, što god, dakle da pronađu inspiraciju i nađu način da sve to što slušaju i što tamo uh, dožive na neki način povežu sa onime što one rade, odnosno čime se bave. Ono što je bilo interesantno je da smo imali vrlo različit spektar branši. Dakle, bile su i klijentica koja se bavi uh, odgojem, odnosno poučavanjem roditelja o tome kako pravilno odgajati djecu. I klijenticu koja se bavi marketingom i Zatim jednu psihologinju i psihoterapeutkinju koja je više usmjerena na rad sa roditeljima, odnosno više majkama, i druga koja je više fokusirana na temu stresa i burnouta. Dakle, ovo su samo neki od primjera. Ono što je važno naglasiti je da je zapravo svaka od njih došla iz neke potpuno druge branče, bavi se potpuno nečim drugim, a svi su dobili zadatak da u vinariji na vođenoj degustaciji pronađu inspiraciju za svoj sadržaj prije nego što krenem u opisivanje a, ideja koje sam ja pronašla, ono što mi je važno je podijeliti koja je zapravo bila ideja ove vježbe. Ono što je za poduzetnike karakteristično je da je zapravo ponekad prilično teško naći granicu između privatnog i poslovnog života. Odnosno, svi koji jesmo u poduzetništvu znamo da naše radno vrijeme nije od primjerice 9 do 5, odnosno da su ove dvije komponente života zapravo vrlo međusobno isprepletene i povezane s jedne strane što je moje poslovanje na ve većem i boljem i razvijenijem nivou to će i moj privatni život moći biti bolji a s druge strane što je moj privatan život posloženiji kvalitetniji ispunjeniji to je zapravo i bolje za moje poslovanje odnosno moje poslovanje onda može bolje funkcionirati i kada to znamo, onda zapravo to možemo početi koristiti za sebe, a to znači da inspiraciju možemo pronaći u svemu, a ne samo na način da sad sjednemo i počnemo razmišljati o tome ok, šta da stvaram, što da kreiram, o čemu da pišem, na koji način da pišem o ovome što inače pričam i tako dalje ovdje moram još dodati da je vrlo važno da budemo oprezni u smislu da ne bismo svoje sve odmore ili vrijeme kada odmaramo i tako dalje koristili za inspiraciju i razmišljanje o poslu zato što ukoliko primjerice odeš nekoliko dana na odmor a non stop kreiraš stvaraš raspisuješ ideje i slično zapravo je pitanje koliko ćeš se uspjeti odmaknuti od posla i onda odmoriti da bi opet se mogla pro aktivno vratiti poslu tako da je vrlo važno da ovaj koncept primjenjujemo mudro i sa mjerom i tu dolazimo do e, razno raznih ideja koje sam ja prikupila za vrijeme te vođene degustacije kroz nekakvih 45 minuta. Cilj mi je s jedne strane da zaista s vama podijelim lekcije iz domene osobnog i poduzetničkog razvoja kroz ove lekcije, a s druge strane i da vam pokažem koliko zapravo na zaista sve može inspirirati onda kada imamo zadovoljena prva tri preduvjeta o kojima sam malo čas pričala. Prva inspiracija, odnosno prva lekcija, je proizašla već iz samog početka kada smo slušali o procesu nastajanja vina. Mi sad nećemo ovdje ulaziti duboko u tu temu, ali ono što je interesantno je da postoje faze koje se zovu maceracija i fermentacija u kojima vinar zapravo napravi određene a, pripremne radnje nakon kojih on mora ostaviti vino da odleži, da stoji i da se ti procesi sami nastave stvarati. E sad, kako me ovo inspiriralo i podsjetilo na osobni, odnosno poduzetnički razvoj? Tako što Često od svojih klijentica dobivam to pitanje što da sad radim. Primjerice priprema lonč i sad je napravila XYZ nekakvih pripremnih radnji, napravila je sve akcije koje je isplanirala, sve po planu, sve što je bilo potrebno i onda dolazi ono pitanje što da sad radim. I vrlo često, pogotovo kada su to klijentice koje dulje vrijeme pratim pa onda i znam gdje im je mindset i znam kako je njihovo stanje u tom trenutku i koje su um, akcije napravile i tako dalje, moj odgovor vrlo često bude sada pusti. U smislu sve se napravila, a sad dolazi onaj dio u kojem je potrebno povjerenje da je sve to što si napravila dovoljno i dovoljno dobro i da otpustiš tu kontrolu kako bi ti zapravo rezultat kojeg očekuješ mogao doći ukoliko vinar ne bi imao povjerenje da će se proces uspješno nastaviti razvijati i da će vino dobro ispasti odnosno da će i maceracija i fermentacija funkcionirati a samostalno, odnosno bez njega, on bi vrlo vjerojatno stalno dodavao nešto novo, okretao bačve, mijenjao um, nešto, miješao, što god da bi već radio, samo zato da poveća šansu da vino bude dobro, a upravo tako bi zapravo zaustavio i ometao taj prirodni proces i tijek događaja koji se trebaju nastaviti i na taj način postigo kontraefekt. Tako da da s jedne strane je vrlo vrlo važno da preuzmemo potpunu kontrolu nad onime što radimo, da provedemo niz akcija da se pitamo da li smo sve napravili da vodimo računa o procesu i ishodu tog procesa, ali ne manje važno je i znati otpustiti. Inspiracija za drugu lekciju je nastala kada nam je voditeljica vinarije prezentirala sami razvoj vinarije i pokazivala koji su dijelovi same vinarije još od početaka, a koji su nedavno obnovljeni, odnosno koji stupovi i zidovi su stari, a koji novi. Ono što je zanimljivo i što zapravo povezujem sa osobnim i poslovnim razvojem je to što su neki novi dijelovi prvo morali biti nadograđeni da bi onda neki stari dijelovi mogli biti srušeni i zamijenjeni. I isto tako funkcionira i promjena kada su u pitanju različite mentalne blokade, neka zastarjela uvjerenja koja nas koče i sl. Nažalost, ukoliko radimo sa osobom koja još uvijek nije dovoljno naučila o razvoju psihe i koja još uvijek ne razumije širinu i slojevitost našeg uma, ono što se može dogoditi je da osoba ubrzava i na neki način pritišće promjenu, odnosno zamjenu tih starih sabotirajućih uvjerenja prije nego što je pod navodnicima sagrađena adekvatna zamjena. Da se iskoristimo to, tim primjerom vinarije, zamislite što bi se dogodilo sa vinarijom da je netko prvo a, srušio temeljne, odnosno nosive zidove, a tek onda zamislio graditi nekakvu zamjenu, odnosno neku moderniju verziju toga. Isto se to, nažalost, nerijetko ljudima dešava kada, kao što sam rekla, rade sa nedovoljno stručnim ljudima koji silom pokušavaju izbrisati i a, potisnuti njihove blokade kako bi oni postigli određene ciljeve odnosno zapravo kako bi ta osoba pokazala kako ona dobro radi a ono što se događa je kontraefekt zato što osoba nerijetko samo produbi svoje strahove svoju frustraciju upadne zapravo u još teže blokade i teža emotivna stanja iz kojih je onda prilično teško osobu izvući. Naravno nije nemoguće, ali traje puno duže i puno je bolnije nego da se to od početka radilo onako kako struka nalaže. Treća lekcija je proizašla iz samog načina na koji nam je ova voditeljica pričala priču ove vinarije, odnosno obitelji koja već tri generacije za redom uh, vodi vinariju i ono što je bilo vrlo, vrlo primjetno je sa koliko mi je strašno ta žena prenosila a, tu priču i zapravo ona je sa tolikim entuzijazom sve to nama opisivala da smo mi zaista onako načulile uši, vrlo posvećeno slušale i pratile sve što govori, postavljale potpitanja i tako dalje. Iz toga možemo zapravo izvući i nekoliko lekcija, ali ono što je ključno je podsjetiti se koliko je važno sa strašću ljudima pričati svoju priču, koliko je važno naše klijente upoznati sa našom pričom, sa razvojem naše priče, kako je to izgledalo nekada, kako je danas, koje su sve neke faze na tom putu bile. I na samom kraju koliko je važno da zaista svim srcem vjerujemo u to što pričamo i volimo to što radimo. Dakle, ova voditeljica koja je nama to prenosila cijelim svojim bićem živi tu vinariju, ljubav prema vinima, ljubav prema toj obiteljskoj tradiciji i ne čudi onda da smo i mi razvile taj neki osjećaj povezanosti sa tom vinarijom, da smo sve, osim što smo tamo degustirale, ručale i tako dalje, i za kasnije kući kupile ta vina da svojim obiteljima, partnerima, kome god donesemo te boce, da im prepričamo tu priču i tako dalje. Dakle, ono što je ta žena uspjela kroz svoju prezentaciju je prenijeti nam ljubav bav prema toj vinari i onda kasnije zapravo smo mi na neki način postali ambasadori njenog brenda ovo je nešto što mogu potvrditi iz svog poslovnog iskustva budući da meni vrlo često u program poduzetnija dolaze klijentice kojima su njihove prijateljice ili poznanice preporučile program i upravo sa istom tom strašću pričale o programu kao što sam i ja nekad prije pričala njima i zapravo kada do te mjere netko uspije prenijeti vašu strast onda vam prodaja postaje puno puno lakša. Inspiracija za četvrtu lekciju je uslijedila u trenutku u kojem smo a, došli baš u stari podrum i tamo smo imali prilike vidjeti stare boca, odnosno prvu a, liniju boca koje je Vinarija Kabala proizvela i između ostalog smo onda na tim bocama vidjeli njihov prvi logo. Ono što mi je bilo vrlo simpatično je da je taj logo baš naliki na moj prvi kada sam a, prije četiri godine kreirala blog slušalica, više bio nalik na sliku, odnosno na nekakvu, nekakav umjetnički rad, nego na logo kakvog danas i Vinarija Kabola i ja poznajemo. Tako da nekako mi je lekcija koja je proizašla iz toga bila da ne mora biti sve savršeno i posluženo i da ne moramo biti spremni da bismo krenuli zato što napredovanje a, dolazi po putu u trenutku u kojem krećeš imaš ograničene resurse, odnosno imaš neke resurse sa kojima trenutno raspolažeš i naravno da sa njima ne možeš sve napraviti na apsolutno vrhunskom i profesionalnom nivou. Ono što je uvijek važno je da Uh, ono čime se baviš bude na visokom nivou. Ako si pomagačke profesije, onda uh, primjerice to da imaš uh, visoku kvalitetu psihoterapijske vještine ili pomagačke općenito vještine, coaching vještine. A ako s druge strane proizvodiš keksiće da oni budu kvalitetni, sočni, mekani, kakve god već da želiš proizvesti, dakle taj dio mora uvijek biti na nivou ali logo, pakiranje i sve ostale stvari ćeš razvijati po putu. Ja se nekad volim zezati sa svojim klijenticama i reći im, ako te nije sram tvog kopija od prije godinu dana, onda nisi dovoljno napredovala. Primjerice, ja kad se sjetim a, svojih prvih Instagram objava, a, svojih prvih blog postova, vizuala, dakle, to je sve bilo na jednom, čak bih rekla, dječjem nivou, onako sve vrlo šareno, sve prilično neprofesionalno, ali je moglo jedino tako biti i da sam čekala da budem spremna ja vrlo vjerojatno još dan danas ne bi krenula i sigurno niti vizuali ni ništa drugo ne bi bilo na profesionalnom nivou na kojem je to danas Peta lekcija odnosno inspiracija za petu lekciju je proizašla u trenutku u kojem smo krenuli degustirati različita vina i ono što je bilo interesantno je da od nas osam je svaka u nekom drugom vinu pronašla favorita. Netko voli slađa vina, neko više suha vina, netko više voli crno vino, netko bijelo, netko više voli roze, netko pjenušac. Dakle ukusi su vrlo subjektivan pojam i isto tako je i naša percepcija vrlo subjektivna kao što za neko vino možemo reći da je ukusno ili neukusno na temelju neke naše subjektivne percepcije Jednako tako možemo zapravo razgovarati i o tome što je teško ili lagano, što je moguće ili nemoguće, što je dostižno ili nedostižno. Kada god ti netko kaže da je nešto nemoguće, samo se sjeti da se i u vinima i u mogućnostima vrlo razlikujemo i da naša percepcija je vrlo vrlo subjektivna stvar. Inspiracija za šestu lekciju je proizašla iz samog interijera i eksterijera ove vinarije i cijelog tog iskustva degustiranja vina. Naime, i sami okoliš, a i interijer vinarije su vrlo lijepo uređeni sa puno pažnje, sa puno detalja, sa puno ukusa i lekcija koju iz toga možemo izvući je da sam sadržaj u ovom primjeru je to vino, a u tvom primjeru je to koja god branša već da jest tvoja, Sadržaj, dakle, jest vrlo važan i neophodan, dakle, to je temelj bez kojeg nemamo dalje o čemu pričati, ali također način na koji ćemo predstaviti taj sadržaj i te kako igra ulogu. Dakle, tvoj brand, tvoje pakiranje ili tvoj dizajn materijala, način na koji se predstavljaš, način na koji govoriš, način na koji se snimaš, kako se oblačiš, kako sve to zajedno izgleda i te kako utječe na na ukupan i cjelovit dojam tvog klijenta. Na tržištu ćeš nerijetko čuti da zapravo nije važno kako nešto izgleda, već što je to što piše, odnosno koju ti materiju nudiš. I ja se slažem da je taj sadržaj vrlo, vrlo važna, odnosno ključna stavka, ali svejedno bih rekla da su upravo finese, a među finese možemo primjerice uh, brojati i, na primjer, dizajn tvojeg e ili što god da već imaš, uh, finese vrlo često jesu ono što čini razliku između um, osrednjih brendova i onih luksuznih primjerice iako je vino koje smo probale i kupile za ponijeti kući bilo zaista izvrsno ono što bi definitivno utjecalo negativno na ukupni dojam je da smo to vino dobile ili u ružnoj boci ili pak u nekvalitetnoj kutiji i vrećici a kada je sve to zadovoljeno odnosno kada su svi ti uvjeti zadovoljeni na vrhunskom nivou e to je ono što stvara dojam luksuznog brenda i tu bih se ponovno nadovezala sa svojim primjerom dakle sam materijal koji se nalazi u programu poduzetnika je na vrhunskom nivou kada su u pitanju kvaliteta i stručnost materijala vještina znanja i tako dalje ali ono što je meni vrlo važno, a što dobivam također i povratan feedback od klijentica, je da im zapravo puno znači i to što su ti materijali profesionalno dizajnirani i onda nekako i vizualni, vizualno ljepši i primamljiviji i ugodniji, ali s druge strane i ostavljaju taj dojam da se vodilo računa o detaljima, da mi nije sve jedno kako će njima biti upijati taj sadržaj i to je ono što dodatno na sve ostalo stvara klijentima osjećaj zadovoljstva, osjećaj da ih se čuje, da ih se vidi i da su važni. Sedma lekcija je nastala inspirirana pričom o obiteljskoj tradiciji ove vinarije. Naime, vrlo često čujemo u našoj regiji da se u našoj regiji ne može postići veliki svjetski rezultat, da primjerice pojedinci ne mogu ostvariti neke velike rezultate i različita druga sabotirajuća uvjerenja. Ono što je vrlo interesantno za vinariju Kabala je da se njihova vina prodaju u čak 20% stranih zemalja, uključujući i Ameriku. E sad, da je netko u toj obitelji razmišljao nasitno, vrlo vjerojatno bih bi rekao, ma joj, mi smo malo obiteljska vinarija u Istri, ne možemo mi postići nikakve velike rezultate, to jednostavno nije za nas, mi možemo tu predavati lokalcima, eventualno nekakvim turistima koji dođu i tako dalje. Ono što je netko u toj obitelji imao je prvo poduzetnički mindset, a drugo što proizlazi iz toga veliku viziju. I zahvaljujući tome su se toliko proširili i dalje se šire i prešli su granice ne samo zemlje, nego i regije i kontinenta, i to je zapravo jedan predivan dokaz i podsjetnik da zaista naše vizije ne poznaju nikakve granice. Naravno da je za tu viziju realizirati potrebno užasno puno rada, puno znanja, puno vještina, puno ulaganja, ali opet je važno da znamo da ako sve to radimo, a nemamo tu viziju ili nas pak naše blokade sabotiraju na putu realizacije te vizije, opet nećemo stvariti taj željeni rezultat. Osma lekcija je također proizlašla iz uh, samog podruma u kojem smo vidjeli velike velike stare bačve koje imaju i po nekoliko tisuća litara pa su neke manje od nekoliko stotina litara i tu se zapravo čuva svo ono vino koje se kasnije um, prenosi u manje boce i prodaje i ono na što me zapravo šetnja tim podrumom podsjetila je zapravo da se naše najveće bogatstvo i najvrijednije stvari skrivaju negdje najdublje u nama. Kao što se ovaj podrum nalazi najdublje u samoj toj vinariji i za doći do njega se treba prilično dugo spuštati isto tako funkcionira i ljudska psiha odnosno naši najdublji potencijali naše najsnažnije želje i naše najveće snage se kriju duboko ispod razine naše svijesti i upravo to je nešto zbog čega ja uživam raditi sa poduzetnicama i ono kako ja to opisujem je da zajedno istražujemo dubine njihovih, njihove psihe da bismo zajedno onda istražili visine njihovih potencijala jer tek kada si spreman ili spremna zaroniti vrlo duboko u svoju psihu i u svoj nesjesni i podsjesni dio, tek tada zapravo možeš upoznati što sve tu ima i na taj način ostvariti svoje najviše i najveće ciljeve. Deveta lekcija je inspirirana pričom o jednoj ljuljački koju smo vidjeli kada smo razgledavali jedan kao možemo reći mini muzej, odnosno jednu prostoriju u kojoj se čuvaju svi oni drveni alati i sve neke stare stvari koje su se nekada ranije koristile. I između ostalog je tu bila postavljena jedna drvena ljuljačka koja se koristila za potrebe nekog filma koji se tamo snimao nažalost nisam zapamtila ime filma jer stvarno nisam dobra sa imenima filmova nekako mi to baš nije prevažno uglavnom ono što um, nam je voditeljica ispričala je da je ta ljuljačka nakon snimanja filma bila ostala vani na tom drvetu visiti, ali budući da nije bilo najsigurnije koristiti ju, imali su dosta često probleme sa malom djecom zato što naravno djeca čim su vidjela ljuljačku su pojurila za njom i onda je zapravo tu često bilo neugodnih situacija gdje osoba mora objasniti roditelju zašto nije sigurno i zašto to djete ne smije koristiti i onda su zapravo iz vinarije odlučili da skinu tu ljuljačku kako zapravo djecu ne bi dovodili u, u tu želju da se ljuljaju, a da im se brani, odnosno ne smiju iz sigurnosnih razloga. I ono o čemu sam onda razmišljala je zapravo koliko često mi ljudi u svojoj svakodnevici sebi ostavljamo te ljuljačke na kojima se ne smijemo ljuljati i onda smo stalno nekako nezadovoljni, stalno nekako um, postoji nešto što vidimo, a ne smijemo uh, i želimo a znamo da nije za nas dobro i to nas može vrlo puno koštati u e, samom poduzetničkom životu. Dakle, vrlo je važno da svoje okruženje uskladimo sa onime što želimo, odnosno sa našim ambicijama. A to znači da od toga kako izgleda tvoj interijer, čime si okružen ili okružena, to ti može uvelike pomoći u ostvarenju tvojih ciljeva na način da sve ono što doprinosi tvom velikom cilju bude u tvom e, vidiku i s druge strane sve ono što te sputava da makneš iz svog vidnog polja. I za kraj deseta lekcija koju sam prikupila iz ove vođene degustacije nam govori o tome koliko smo svi rođeni sa raznoraznim očekivanjima u kojima smo odrastali, odnosno unutar kojih smo bili odgajani i ta očekivanja zaista ne moraju biti izrečena, ali ukoliko smo s njima rođeni, jednostavno definiraju način na koji će se naša obitelj prema nama odnositi i onda mi tako odrastamo u odrasle osobe koje imaju različite zabrane, koji se svačeg nečeg boje, koji osjećaju krivnju da promijene karijeru ili počnu zarađivati više od ovoga što sada zarađuju ili od toga koliko su možda njihovi preci zarađivali a ono što me inspiriralo da uopće promišljam o tome je činjenica da je ova vinarija u toj obitelji već treću generaciju i da se nedavno rodio četvrti, odnosno novi član obitelji koji zapravo predstavlja četvrtu generaciju za koju se svi nadaju da će nastaviti obiteljsku tradiciju vinarije i um, ime koje je taj dječak dobio je Martin. Naravno zato što Martin je zaštitnik vina. Ono o čemu sam razmišljala kada sam to čula je zapravo sa koliko je očekivanja to dijete rođeno i kako mu je već i sam odabir imena na neki način sugerirao s čime bi njegovi roditelji, ali i svi ostali preci nekako voljeli da se on bavi. Naravno, ja tu obitelj ne poznajem, ovo je čisto nekakva pretpostavka na temelju imena i tako dalje, ali niti je sad bitan taj konkretno dječak i ta obitelj, već me to zapravo podsjetilo na to da je svatko od nas ko je rođen u određenoj obitelji u određenom društvenom kontekstu u određenom religijskom kontekstu sa određenim materijalnim statusom sa određenim profesijama koje su bile karakteristične za tu obitelj rođen sa doslovno ruksakom očekivanja i uvjerenja o tome što je moguće što je dostupno što je nedostupno što je poželjno što je zabranjeno i vrlo je važno da na svom putu poduzetničkog razvoja osvijestimo, proradimo i svjesno odaberemo koja uvjerenja želimo zadržati, koja očekivanja želimo zadržati, a koja napustiti i promijeniti. Nadam se da vam je ova epizoda bila korisna i da vam je uspjela dočarati na ovako jednom eh, jednostavnom primjeru koliko zapravo je inspiracija svuda oko nas. I koliko može jednostavno biti kreirati onda kada smo usklađeni sa onim što živimo i radimo i kada se rasteretimo i nepotrebnih obveza i nepotrebnih sabotera i onda zaista možemo primijetiti i iskoristiti sve to što nas okružuje za inspiraciju i redovito stvaranje. Hvala vam na pažnji i čujemo se u idućoj epizodi.